Evo, Slovenija je Hrvatskoj predala ostatke od 500 ustaša. Iskreno, to me stvarno žalosti, zato što mi uvijek dobivamo nekakve ostatke, ne? I sad je jako veliko pitanje, kako ti možeš od tih 500 ostataka ustaša sastaviti, znači, cijele ustaše, da budu kompletni. Mislim, da nikom ne fali ni noga, ni ruka, ne daj Bože glava, jer ne možeš ti s ustašom bez glave, kako će on na Thompsonov koncert zapjevati, ne? A ako nema glavu, jel? To je jedno, a drugo, mi na Balkanu stvarno ne moramo se brinuti oko AI-a, oko umjetne inteligencije. Cijeli svijet je jako zabrinut oko umjetne inteligencije i mi se na Balkanu ne moramo toga plašiti, jer smo mi još uvijek na partizanima i ustašama i ja mislim nema te inteligencije koja to može shvatiti, a pogotovo ne umjetna inteligencija. Tako da mislim da smo mi na Balkanu stvarno sigurni. A pogotovo ja tu u San Francisku. Zapravo ste sigurni vi na Balkanu od ove umjetne inteligencije. Ja sam najmanje ovdje siguran u San Francisku, jer je ovdje Silicon Valley, dakle centar tehnologije i umjetne inteligencije, tako da zapravo ja sam na toj nekoj prvoj crti bojišnice. Bez ustaša.